Ili ti već dosta sadržaja, puno politike, nasilja i reklama? Ili ti dosta ispraznih emisija koje samo troše tvoje vrijeme? Muka ti je političkih prepucavanja i zamornih rasprava koje ne vode nikamo. Znaš ono kad gledaš nešto zanimljivo na TV-u, pa te odjednom prekinu reklame? Hope Channel program nudi ti nešto potpuno drugačije. Umjesto politike, vjera u istinske vrijednosti. Umjesto nasilja, ljubav prema svima. Umjesto reklama, nada u bolje sutra, bez ikakvih prijevara. Hope Channel Hrvatska, jedno je 45 Hope kanala diljem svijeta koje se emitiraju u brojnim zemljama. Naš je cilj stvoriti kvalitetan, moralan i aktualan sadržaj koji promiče ljubav, vjeru i nadu. Ovo je program koji mijenja tvoj život. Uključi se i ti.